Sada je sigurno jaja koja ćemo jesti ovoga Uskrsa bit će nikad skuplja, među najskupljima u Evropi. Već smo izvještavali o tome kako su poskupjela više nego bilo koja druga namirnica. Samo u posljednjih godinu dana cijena im je skočila za 90%. Proizvođači uvjeravaju, posljednjih tjedana cijena se stabilizirala, novog rasta nema, no jasno je da će se jaja za bojenje, kuckanje i druge uobičajene uskrsne radosti kupovati skromnije. Ironično je da su upravo jaja među rijetkim proizvodima za koje pokrivamo i do 90% potreba, ali očito ni to nije garant prihvatljivije cijene od zemalja koje ih uvoze. O nikad skupljim jajima pred Uskrs Borko Brunović razgovarao je s proizvođačima, prodavačima i naravno s kupcima. Pogledajte tko je najmanje zadovoljan. Proizvodnja je u punom pogonu, koke su zdrave i vesele, jaja lete po traci. Na ovoj velikogoričkoj farmi pripremaju se za špicu sezone. Cijena jaja otišla je u nebo, no dobra je vijest da do daljnjeg ne bi trebala rasti. Mišljenje je da jaja neće poskupiti. Da će cijena jaja ostati ista, sigurno do poslije Uskrsa. Sad, da li će jaja biti dovoljno ili neće, mislim da će jaja biti sasvim dovoljno. Nestašica dakle ne bi trebalo biti. Jaja iz ove farme prodaju se u hotelima, dućanima i restoranima. Stalni kupci imaju visoka očekivanja. Pred ovim kokama veliki su dani, uoči Uskrsa potražnja je na vrhuncu. Ko zna, možda baš ovo jaje nađe mjesto na vašem blagdanskom stolu. Marko se poslom bavi preko 20 godina. Nikad nije bilo lako, a pogotovo u zadnje vrijeme. Zbog dizanja cijena svi kritiziraju proizvođače, nitko kaže ne govori zašto do poskupljenja uopće dolazi i tko najviše zarađuje. Razlog zašto se jaja poskupla su strahoviti troškovi kod proizvodnje jaja, znači sirovina, repromaterijala, ambalaže, servisa. Vrlo je to delikatan posao, puno je parametara o kojima treba dnevno voditi brigu. Ako se zanemari samo jedan, može doći do katastrofe. Na ovoj traci dnevno prođe preko 50.000 jaja. Proizvodnja tako osjetljive namirnice pipkav je posao. Koliko puta se dogodi nezgoda? Pa, dogodi se često, da. Onako pukne na trakama dok ide, padne. U proteklih 12 mjeseci cijena jaja u Europskoj uniji prosječno je skočila za 30%. Rekorder je Češka u kojoj su poskupila za čak 85%, druga Mađarska s gotovo 80%. Hrvatska je peta najgora, jaja su kod nas skuplja za preko 60%. Kad se uzme u obzir i prosječna plaća, jedemo najskuplja jaja u Europskoj uniji, kažu istraživanja. Prošle se godine jaje na tržnici znalo naći za ispod 10 centi, danas je najjeftinije bilo 17. Ipak i to je povoljnije nego u dućanima i supermarketima i kupci to znaju. Zadovoljni su. Dolaze na tržnicu zato što su jeftinija jaje na tržnici. Na Zagrebačkoj Trešnjevci gužve na štandovima s jajima, stvaraju se zalihe, svatko ima svoju računicu. Kupujemo jaja sada da ne bi plaćali još skuplje pred sam Uskrs. Što vi gledate kad kupujete jaja? Cijenu, kvalitetu, kako to ide? Pa kvalitetu ne vidim dok ne spečem doma. A gledam cijenu, ne gledam da kupujem najskuplje. Ne? Mnogi u ova krizna vremena kupuju najjeftinija, no za prave sladokusce dubljeg džepa tu su i domaća gušća jaja. Bitno su veća, ali skuplja od kokoših. Cijena preko 2,5 eura po komadu. Računa se kao manje masna od kokoših, a i tvrđa su za jesti. I dobro idu? Teško. Radi cijene. Da cijena određuje potražnju nije neka novost, ali da će jaja postati ozbiljna stavka u uskrsnom budžetu, to baš nitko nije očekivao. Za sada se i dalje prodaju u paketima, sljedeće godine, ko zna, možda i na komad.